naš danas dolazak je potvrda da ne smijemo zaboraviti, da nećemo zaboraviti teroristički atak na policijsku stanicu koji se desio prije 6 godina. To je atak na, ne samo na policijsku stanicu, ni na grad Bugojno, nego na državu. Tom prilikom, nažalost, je život izgubio naš Tarik i ovaj naš dolazak je potvrda da mi Tarika nikada nećemo zaboraviti. Bitno je da se okupljamo, da obilježavamo ovaj dan iz prostog razloga što je terorizam jedna goruća i prijeteća opasnost za budućnost cijeloga svijeta i događanja zadnju godinu dana, te učestali teroristički akti potvrda je da je to postao jedan globalan problem. Naša borba protiv terorizma mora biti čuvanjem evo ovih uspomena na takve akte, čuvanjem sjećanja na one, na žrtve takvih terorističkih napada i borba u preventivnom dijelu da se terorizam spriječi i da se terorizam, opasnosti terorizma smanje kako na prostor Bosne i Hercegovine, tako i na cijelom svijetu. Pa sad o presudi ne bih razgovarala, bilo pa prošlo, neka svako sud smatra da je to pravedna odluka i slažem se s tim. Uglavnom, ništa ta presuda nije promijenila u mom životu, znači ništa danas nije drugačije u odnosu na prethodne godine. Znači, život ne nudi ništa bolje, svjesna sam svog života, svoje borbe, znam da moram biti jaka, da samo sam ojačala ovih proteklih godina, znači, jer djeca su moja budućnost, imam 2 djece, znači, eto, gledam samo njih, oni su moj životni cilj, znači. Također, evo, malo sam, posebno ovo što me danas dirnulo u ovom teškom danu jeste i posjeta ovako ovih visokih delegacija koji su i ove godine kao i proteklih godina pokazali veliku počast. Znači, ovom nemilom događaju uveličali sjećanje na ovaj tragični događaj i stradanje mog rahmeta supruga. Tu mi je velika podrška. Dakle, mi svake godine obilježavamo, evo ovo je 6. godišnjica. Prošle godine na ovom obilježavanju imali smo 2 ovakve jedne situacije, malo uznemiravajući i za porodicu i za nas. Prije svega, prva stvar je bila da nismo imali pravomoćnu osuđujuću presudu vezano za ovaj teroristički akt. Jedan gnusni čin koji se desio ovdje u Bugojnu gdje je poginuo jedan policajac, dakle ubijen je policajac, to je bio pucan na policajca, odnosno pucan na državu. Ali evo, hvala Bogu, ove godine na 6. godišnjicu ipak imamo presudu 35 godina zatvora koja je pravomoćna i imali smo i prošle godine još jednu situaciju isto otežavajuću, odnosno posebno uznemiravajuću za policijske službenike koji su učestvovali u akciji hapšenja izvršioca ovoga terorističkog akta, koji su imali jako puno problema vezano za gdje su bili opterećeni da su prilikom hapšenja prekoračili svoje policijska ovlaštenja. Evo, hvala Bogu, oni su oslobođeni odgovornosti, kako nam je danas rečeno. Danas smo razgovarali sa porodicom, sa suprugom Rahmetli Tarika. Oni su zadovoljni kako se i Ministarstvo unutrašnjih poslova Srednjobosanskog kantona postavilo prema samoj porodici. Naravno, mi ne možemo vratiti Rahmetli Tarika Ljubuškića, možemo sigurno poslati odavde poruku da se više nikada ovako nešto ne desi nigdje na prostoru Bosne i Hercegovine i moramo sve učiniti da se to stvarno i ne desi. A ostaje nam obaveza da prema porodici Rahmetli Tarika Ljubuškića poduzmemo sve što je u našoj mogućnosti kako bismo im na neki način ipak olakšali tu bol koja je velika i ja se iskreno nadam da ćemo svaki put, svake godine dolaziti na ovo mjesto i obilježavati ovaj datum. Pa vidite, ja u suštini ne mogu komentarisati presude sudova, one su takve kakve jesu, mi ih moramo poštivati, ali sigurno je ovo presuda koja ima i svoju posebnu ulogu da poruči svakome onome kome je bilo kada
bilo šta ove vrste padne na pamet da će ga stići sigurno ruka pravde i da će se država obračunati sa takvim ljudima kao što je i u ovome slučaju.